Dobro vam jutro, lijepi pozdrav iz Đakova, srca Slavonije. U Đakovu smo jer je ovo kraj lijepih, prekrasnih vinograda. Iako ova slika ne govori baš toliko o vinogradima, danas počinje u obližnjoj Trnavi jedna velika manifestacija enološko-turistička, sedmi dan vina i turizma Osječko-baranjske županije. U drugom javljanju ćemo pričati više o vinogradima i o tim danima turizma i vina. Na trgu smo Josipa Jurija Strossmayera u srcu Slavonije u Đakovu, u njegovome gradu, velikom našem biskupu i kulturnom meceni, utemeljitelju Akademije znanosti i umjetnosti i graditelju prekrasnog zdanja koje se nalazi iza mene. Riječ je naravno o Đakovačkoj katedrali Svetoga Petra. Đakovo je inače prije dva dana usvojilo strategiju kulturnog razvitka do 2020. godine jer je taj grad poželio kandidirati se za Europsku prijestolnicu kulture 2020. uz još nekoliko hrvatskih gradova. Rok za podnošenje prijava za kandidature istječe za tjedan dana sljedećega petka. Đakovo kaže kako je konkurencija oštra, ali oni su optimistični i vjeruju da bi mogli dobiti tu laskavu titulu Europske prijestolnice kulture 2020. godine. Kad već pričamo o kulturi, danas ovdje u Muzeju Đakovštine otvara se izložba, i to izložba likovna baština obitelji Pejačević u Muzeju Đakovštine. Najavit ćemo od današnjih događaja kako će u Osijeku biti potpisan jedan zanimljiv ugovor, i to o izgradnji kogeneracijske elektrane na biomasu vrijedne gotovo 20 milijuna eura. Gradit će Hrvatska elektroprivreda, naravno, a izvođač radova Đuro Đaković Holding. Očekuje se kako će proizvoditi 2 megavata električne i 10 megavata toplinske energije godišnje. Jedno vrlo zanimljivo zdanje, pogotovo zbog toga što će koristiti, dakle, biomasu i bit će ekološki prihvatljiva. To je jedna dobra vijest za nas Osječane koji ćemo malo biti bolje zagrijani, ako možemo tako reći, jer će se grijati, naravno, sustav centralnog grijanja u gradu Osijeku. Inače, ovdje u Đakovu je lijepo sunčano, toplo, 3,7 stupnja, u centru 112 kažu kako nije bilo većih problema tijekom noći, 7 prometnih nesreća je zabilježeno, srećom bez jedne ozlijeđene osobe. Za kraj ćemo vas slikom povesti na jedan seminar. Riječ je o seminaru slamarske tehnike koji je organizirala u Osijeku udruga Šokačka grana, a voditeljica seminara je profesorica Kristina Kovačić iz Tavankuta u Vojvodini, pa će naše dame, jučer su mogle početi, a danas nastaviti, jer i danas u 18 sati počinje nastavak seminara, uređivati i izrađivati prekrasne, ukrasne predmete od slame na kartonu. Jedna vrlo zanimljiva tehnika. Kao što sam rekao, mi se za jedno sat vremena vidimo ponovno, i to iz vinograda u kojima se među ostalim proizvode i misna vina za sve župe u Osječko-baranjskoj županiji, odnosno za sve župe u nadbiskupiji Đakovačko-osječkoj. Lijepi pozdrav iz Đakova. Dobro vam jutro, lijepi pozdrav. Kao što smo obećali, javljamo se u ovom drugom javljanju iz Trnave, iz vinograda, sa ovih prekrasnih obronaka, okupanih danas suncem. Rekli smo kako danas ovdje u Trnavi promocijom vinske ceste Zlatarevac zapravo počinju službeno sedmi dani vina i turizma Osječko-baranjske županije. Ovdje smo naravno u društvu vinogradara i vinara. Jedan od njih je Hrvoje Lukačević. Dobro vam jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama i svim gledateljima Hrvatske televizije. Što znači vama manifestacija sedmi dani vina i turizma u Osječko-baranjskoj županiji kao vinarima koji proizvodite krasna vina ovdje? Pa znači nam puno, prvenstveno u promociji, kada smo prije nekoliko godina posadili vinograde, krenuli u proizvodnju, sada to trebamo prodati i svaka promocija je dobrodošla. Gdje se mi sada točno nalazimo? Evo, nalazimo se znači u Trnavi, na brdu Zlatarevac, po kome je i dobila vinska cesta naziv. 200 hektara vinograda je na ovim obroncima oko nas, to su obronci Dilj gore. Tako je, znači 200 hektara koje su raspoređene znači našim firmama, gospodarstvima koje se bave proizvodnjom vina. Što će se sve danas poslije podne ovdje raditi u vinogradima u Trnavi? Pa imat ćemo jednu promociju svih naših vinara koje se tu bave, imat ćemo jedne sadržaje koje smo organizirali i za vas novinare i dužnosnike i sve naše goste koji će doći ovdje. Uglavnom, bit će veselo i zabavno kao što i treba i priliči na ovakvim danima vina i turizma. Naravno, uz vino tako ide. Nas zanima naravno i što se trenutačno događa i radi u vinogradima poput ovih. Tu još jedan naš vinar, gospodin Miroslav Bošnjak. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i svima gledateljima HTV-a.
Rekli smo kako je ovaj kraj poznati po tome jer se tu nalaze vinogradi Đakovačko-Osječke nadbiskupije i proizvodi se jedno posebno vino. Da, ovdje se proizvode misna vina, inače vina koje se koriste u liturgiji. Što je danas aktualno u vinogradima, što se radi, koji je posao sada in? Pa trenutačno još je ostalo nešto vinograda za povezat, kako mi kažemo, znači ovo dugorodno drvo da se poveže za armaturu. Prestoje nam borba protiv korova koji, evo, zahvaljujući ovoj lijepoj temperaturi koja se konačno pojavila, niču. I ostalo je nešto još ostataka od rezidbe koje treba ukloniti, odnosno samljeti. Uglavnom posla u vinogradu uvijek ima, ali uvijek postoji prostor ovdje za dobru zabavu i naravno red je i pozvati sve ljude da dođu u ovaj kraj, da kušaju vina na pragu vinskih kuća. Da. Naravno, evo i ovom prilikom pozivamo sve gledatelje HTV-a i sve one koji nisu imali prilike biti u ovom našem kraju da dođu, da ga posjete, gdje će moći kušati vina na licu mjesta gdje se proizvode. A vjerujem da će ova slika koju šaljemo u emisiji Dobro jutro Hrvatska i privući brojne znatiželjne ljude, turiste da dođu u ovaj kraj, jer i smisao sedmih dana vina i turizma Osječko-baranjske županije jest u tome da ljudi posjete naše vinorodno područje. Reći ćemo samo kako se manifestacija u Đakovu održava sutra, traje cijeli dan i sljedećih 5 tjedana vidimo se na danima vina i turizma. Nakon Đakova idemo u Našice, potom u Beli Manastir, u Osijek i cijela priča završava 9. svibnja u Dalj planini, dakle u Erdutskom vinogorju. Lijepi pozdrav iz Trnave sa vinske ceste Zlatarevac.